Kolegice, dobar vam dan želim i vama gospodine predsjedniče, gospodine dopredsjedniče. Ja nisam bio spreman da se govorim danas, ali sam odlučio da govorim tu i da imam veliku potrebu da kratko govorim danas, a govorim iz dva razloga. Prvi je razlog taj što danas govorim javno, što mogu govoriti. Nisam mogao govoriti godinu dana. Da, nisam mogao govoriti. Nažalost, mnogi mogu govoriti. Drugi razlog zašto ću govoriti danas, da ocijenim vrlo kratko što je rekao predsjednik Vlade RH. Pa još ću jednom spomenuti zašto nisam mogao govoriti. Da, doživio sam moždani udar, iznenada i bio sam pred smrt. Hvala Bogu, ostao sam živ i danas mogu govoriti. Da, ocijenio sam pod točkom 2, ocijenio sam predsjednika Vlade gospodina Andreja Plenkovića kao predsjednika Vlade RH u cijelosti. Nažalost, ja neću govoriti o danas što je on govorio, jer to je bilo ispod dostojanstva što su govorili, ocjenjivali što je govorio predsjednik Vlade. I zato ću o tome reći nekoliko riječi. Ocjenu koju mogu dati predsjedniku zašto vi mislite da ste u pravu? Molim? Ne. Prvo ću ocijeniti njegovu intelektualnost, intelekt. Njegova, moja ocjena odličan. A možemo diskutirati, možemo slobodno. Ali vi kao unaprijed znate da nešto ne vrijedi. A ja želim govoriti sada da je to čovjek koji ima intelekt, intelekciju koja ga čini odličnim. Ako vi da znate kako ćete ocijeniti čovjeka, onda morate znati najmanje 6 intelektualaca, intelekcija. I morate znati što čovjek čini intelektualnost. I on može dobiti odličan. Razumijevanje pod točkom 2, možete smijati se to, ali molim vas, budite pristojni. Molim vas. Molim to. Razumijevanje politike je odličan. Jer politika je vrlo široki pojam. I to treba znati računati o tome. Vi ste sociolog ili što li već. Da. Međutim, to nije dostatno. On je meni dao odličan ocjenu. Razumijevanje realnosti, njemu bi dao vrlo dobar. Realnosti u životu se mora dobro razumijevati. Mora gledati kako će gledati čovjek u politici, kako će se ponašavati u društvu i kako će odloći to. Četvrto točko, cijenost u Europskoj uniji. Gledam njegovu ulogu u Europskoj uniji. Ja ga doživljavam vrlo moćan čovjek u Europskoj uniji. S obzirom na veličinu države, na mogućnost, on je pokazao vrlo moćan čovjek. I to je, kažemo, opet odličan
poziciji u EU. Pod točkom 5, da li je on dovoljno hrabar politički? Nije točno. Niste bili u pravu, niste bili u pravu. Vrlo je hrabro politički, vrlo dobar. Zašto mu ne bi dao odličan? Jer nisam dovoljno mudrac da mogu sagledati sve elemente je li se odličan ili vrlo dobar. Apsolutno, apsolutno, nemojte me prigovarati, molim vas. Da, jer vi ćete govoriti o jednim segmenta njega. Ja ga gledam u njegovom cjelovitosti. I kada sve to završimo, ocjenu, onda vam mogu reći da naš predsjednik vlade, ne, apsolutno podržavamo ga. Podržavamo ga. Ako neko iz HDZ-a ima ljudi koji ga sumnjaju, Ne, pustite me. Poštovane kolege Grmoje i Maras, ja vas lijepo molim, nemojte ometati. Ali nemojte biti... Kolega Grmoja, molim vas. Nemojte biti bezobrazni, molim vas. Pristojni. Ja nikad nisam vas uvrijedio, niti jednog, ni drugog, ni trećeg, ni četvrtog. Nemojte mi govoriti. On vodi svoju mudrostost da vodi državu. Zašto? Mi podržamo HDZ jer je velika stranka, apsolutno. To je vaš problem. I bez obzira koji bio predsjednik, ja podržavam HDZ. Jer morate voditi računa o toj činjenici. I dakle, podržavamo hrvatsku vladu bez obzira što u cijelosti ne podržavamo one sve ministre. Ali kad gledam njegovu cjelovitost odluke, onda ga podržavam potpuno. Hvala vam lijepo što ste me čuli.